We are carrying surgical operations without anesthetic. Obavljamo operativne zahvate bez anestezije, čak i bez kisika. Radimo praktično bez ikakvih medicinskih potrepština. Ponekad smo prisiljeni pustiti pacijente da umru, jer im ne možemo pomoći. Ne možemo ih operisati. Možemo im samo dati intervenske analgetike kako bi barem umrli u miru. Bespomoćni smo, činimo što možemo, ali ostali smo bez goriva i medicinskih potrepština. Više nemamo ni hrane ni vode. Mnoge prijevremeno rođene bebe i druga novorođenčad su umrli. Izgubili smo veliki broj beba koje su bile u inkubatorima, prije svega zato što smo ostali bez kisika. Te bebe zahtijevaju posebnu njegu, određenu temperaturu, kisik i lijekove kojih više nemamo. Bebe koje su i dalje žive su neuhranjene. Ne samo da su imale ispod prosječnu težinu kada su rođene, nego sada počinju dehidrirati i gubiti na kilaži. Svako malo izgubimo po jedno novorođenče. Ne znamo kako uopće ta mala krhka tijela mogu ovo izdržati. Te bebe teške su između 900 i 1200 grama. Rođene su prosječno sa 7 mjeseci. Ovo jednostavno ne mogu preživjeti. Izraelske okupacijske snage drže 7000 ljudi kao taoce u bolnici. Činimo sve što možemo da zbrinemo žrtve i pacijente koji su već bili u bolnici. Izgubili smo sve koji su bili smješteni na odjelu za intenzivnu njegu, a sada se trudimo pomoći novorođenčadi da prežive.